Ivana Brlić-Mažuranić, jedna od najvažnijih i najvoljenijih hrvatskih književnica, rođena je u Ogulinu, u obitelji bogate kulturne i političke baštine. Njezin djed, ban Ivan Mažuranić, bio je ključna figura hrvatskog narodnog preporoda, što je Ivani još u djetinjstvu otvorilo vrata prema obrazovanju i književnosti. Unatoč tome što nije formalno studirala književnost, Ivana je bila iznimno obrazovana, govorila je više jezika i već u ranoj mladosti pisala pjesme i eseje. Udala se s 19 godina za odvjetnika Vatroslava Brlića i preselila u Slavonski Brod, gdje je odgajala 7 djece i pisala. Njezin književni opus izdvaja se po jedinstvenom spoju bajkovitog pripovjedanja iz slavenskog mitološkog svijeta. Inspiraciju je crpila iz narodnih priča, ali ih je prenijela u posve novi, originalni oblik. Djeca su bila njezina glavna publika, ali njezine priče sadrže duboku simboliku, filozofiju i moralne pouke, čineći ih vrijednim štivom i za odrasle. Priče iz davnine 1916. godine, zbirka bajki koje predstavljaju jedinstveni spoj epske širine, narodnih motiva i duhovne poruke. Djelo se smatra remek dijelom hrvatske književnosti. Čudnovate zgode Šegrta Hlapića 1903. godine, jedno od najvažnijih dječjih dijela, roman o dobrom i snalažljivom Šegrtu Hlapiću, prepun topline i mudrosti. Pisala je i eseje, dnevnike te političke tekstove, a njezin stil karakterizira bogat, slikovit jezik i topla empatija prema likovima. Ivana Brlić-Mažuranić bila je prva žena primljena u Hrvatsku akademiju znanosti i umjetnosti, te 4 puta nominirana za Nobelovu nagradu za književnost, što ju svrstava među najpriznatije hrvatske autorice na svjetskoj razini. Preminula je 21. rujna 1938. godine u Zagrebu, ostavivši iza sebe neprocjenjivo književno nasljeđe koje i danas oblikuje hrvatski identitet i dječju maštu. Za još sličnih priča i sadržaja o hrvatskoj kulturi i povijesti pretplatite se na kanal, sve je besplatno.